Dobar dan, dobrodošli u moj video. Danas ću spremati dvije pastrmke u foliji i peću ih u rerni. Pastrmke su već očišćene i unutrašnjost je izvađena. Glave sam otkinuo jer ih spremam za sebe. Inače, stariji svijet uvijek kaže kad se ribe spremaju za goste ili kad se riba nosi na poklon, glava se ostavi jednostavno da se vidi riba u kompletu. Ribu uvijek provjerite je li friška tako što možete pogledati na oči. Ali oči ne moraju uvijek biti indikator je li riba svježa, jer se oko može prilikom vađenja ribe ili hvatanja povrijeti udicom, rukom ili vađenja iz mreže. Tako da ono može postati mliječno. Ali uvijek pogledate na škrge koje budu onda tu, one moraju biti crvene, žarke, crvene boje, pune i dalje pune krvi. Ribu uvijek možete isto pritisnuti, ako meso kada pritisnete se vrati u početni položaj, onda je riba friška. Ove kodove se možda ne vraća zato što su bile smrznute, još se nisu skroz ni odmrzle čak. Rjernu sam već upalio, rjerna je upaljena na 180 stepeni kod ove veličine ribe. Ako može i na 150, onda malo duže morate ostaviti, a kod većih riba, kila, dvi, možda ili više čak ili komade kada pečete, preporučio vam da ne idete preko 150 stepeni, 130 do 150 stepeni i ovisno isto o veličini ribe koliko ćete i dugo peći. Kod ovih će biti dovoljno čak 10-15 minuta maksimalno, ako je malo veća možda 15 do 20 minuta na laganoj toploti. Ribe ću samo lagano zasjeći nožem, samo kožu da im malo zasjećam, da začini koje ću staviti mogu ući fino u mesu i iznutra ću ih isto tako namazati. Začine koje ću staviti preko njih, ja sam ovdje koristio so, grubi biber, friško mljeveni, čili, volim ljuto. Ovdje ima isto tako bijeli luk i curry. Možete koristiti začine bilo koje koji volite, ne znam, ako neko voli vegetu, peršni isto, limun, možete isto tako napraviti limunovu so koju onda možete premazati i riba će poprimiti fino ukus od limuna, a možete i naknadno naravno staviti. Ribe ću zasjeći, kao što sam rekao. Neću da skroz duboko zasjećem. Tu ću raditi s obe strane. Dasku ću skloniti u stranu, ona mi više ne treba. Uzmijete komad folije. Foliju ću saviti napola tako da ova sjajna strana ostane na vanjskoj strani. Kada sam foliju savio, uzet ću maslinovo ulje. Posuću polako. To je već dovoljno. Pastrmku svaku ću prevrnuti u ulju, tako da nema potrebe da stavljate puno. Ulje je samo tu da se pastrmka baš ne zalijepi skroz za foliju, opet će zalijepiti s donje strane i usput dadne fino aromasno ulje. Možete komotno s rukom to. Uzet ću pastrmku. Začine. Ostatak začina koji mi je ostao ću posuti s vanjske strane po ribama. Ne morate se bojati, ovo izgleda puno, ali neće preuzeti toliko začini ukus ribe. Jer će ostati većinom na vanjskoj strani kože. A kožu, makar ja, ovako kad se ispeče ne jedem.
Stavljam začine samo s gornje strane jer donja strana će se relativno jako zapeći, tako da začini će samo izgoriti na donjoj strani. Gornjoj strani će se fino usporiti, tako da će začini moći fino da uđu u ribu. So, to je bilo sve što se tiče ribe. Kratko ruke oprati. Foliju ćemo zatvoriti. Trebati pogotovo na vrhu, vidjet ćete sada kad je zatvorim, malo jače stisnuti. Tako da sve arome i para koja će se stvoriti ostane unutra. Kada ste foliju zatvorili, uzet ćemo pleh na koji ćemo je staviti. Stupe 10 stepeni, rjerna se je ugrijala. I sada čekanje. Pastramke su već nekih 10 minuta u rjerni. Sad se fino osjeti miris koji izlazi iz rjerne na začine i na ribu. To je za mene znak da su gotove. Rjernu ću isključiti i otvorit ću je. Ali ću ostaviti još minutu, dvije samo da stoji unutra. Da malo miris i svi ukusi uđu u ribu. Nakon što se ribe još stojale jednu minutu, dvije u rjerni, ću ih izvaditi. Jako su vrele, zato je rukavice, sad ću ih prenijeti na tanjir pa ćete vidjeti kako izgledaju. Ribe su dovoljno odmorile, sad ćemo ih otvoriti. Malo je teško ovo raditi jednom rukom, ali da bolje vidite. Miris je tako dobar. Kao što vidite, začini su fino svi ostali gore na koži. Ovo dole je ulje. I saft. Sos, kako god hoćete, koji se napravio, koji je surio iz ribe. Koža se da skroz lagano skinuti. Kao što vidite, riba je fino pečena, ostala je bijela, ne lijepi se, lako se da odvojiti od kostiju.
Sad fino probati. Začin se veoma fino osjeti, nisu dominantni, jer sam ih namazao samo lagano iz unutrašnje strane i s vanjske strane. Tako, ako hoćete da se začini baš jako osjeti, onda ribu zarežite puno više, jer kao što vidite, ja sam je lagano samo nasijeko, nisam skroz meso prosijeko. Ako je zasiječete skroz, onda će začini fino upiti u ribu i meso će imati puno jači ukus na začine. Ako vam se video svidio, pokušajte sebi napraviti fino pastrmaku u foliji i like. Hvala, vidimo se, idem dalje, jesu ovo nešto da gledate.